totalni car. I sad kad sam već kod Ive, inače ne znam da znate, ovdje nema puno mladih ljudi, ali su pričali u backstage oko toga, tako da ne, ne znam, ja ću graditi tu pjesmicu, pa to vas kuži, kuži. Uglavnom se nadalje, nama 2006. u Hrvatskoj je donio takav zakon da ukoliko bilo koga od nas nađu sa jednim jointom ili smočenom lizlom u džepu, možemo ići 3 do 15 godina u zatvor. Što je inače super u Hrvatskoj, takav je zakon, ubiješ čovjeka, odeš na dobrotvorni rad, na dobrotvornom radu zapališ džojta, odeš 15 godina u zatvoru. Ali u takvoj državi živimo i oni se stalno bore da imamo pjesmu protiv droge, pa smo se mi odlučili boriti pjesmu protiv zakona, koji je otprilike ovako. Hej, mister Sanader, kakav je to zakon? Popušiš džojt i odeš u zatvor. I to na minimalno 3 godine. Pa nisi normalan, zašto nam to radiš? Iračan je to radio, a sada nama praviš. Država cijela, puna problema. Mira više nigdje nema. Ubojstva, otmice i saborske svađe. Trgovina robljeni, oružane krađe. Al bit će bratstva, bit će sloge. Kad legalizirate lake droge, motaj lijevo, dodaj desno, gdje je trave, tu će ljave, nije bjesno. Dim, dva, tri, četiri, pet, šest, šat, tad je svatko, svakome brat. Da. Ajde, Cvijetu Maribor, znam da vas ima veliku. Hvala.